Evo, to je zadnji vikend u ovom dijelu sezone, znači jesenskom dijelu sezone. Za sada držimo prvo mjesto i imamo evo sada u 17 sati sa Varaždinskim Starom odigrati derbi utakmicu kako bi u principu zaključili taj dio prvi dio priče ka obrani trofeja. Osim subote imamo i zadnju utakmicu u jesenskom dijelu, to je sa Velikom Goricom, tako da treba odraditi korektno na nivou kao što su i do sad mladići odigrali i mislim da ne bi trebalo biti nekih iznenađenja.